Molim. Dobar dan. Izvolite. Otok Hvar? Da, je. Evo, ako Milivoj Lulek ovdje zovem iz Ureda europskih turističkih migracija. Naime, na posljednjoj sjednici Europske unije donešena je odluka da se ovo ljeto na hrvatskom dijelu Jadrana na jednom otoku mora legalizirati prostitucija. I sad je naš ured donio odluku da to bude otok Hvar. Je li? Ma, nema. Zašto? Pa kako je glupo pitanje to sve. Dobro, samo ovako, znači... To biste vi želi da vam odgovori? Što trebate na to? Da čujem? Da samo kažete glasno, ja želim legalizaciju prostitucije na svom otoku. Ma Bože, sačuvaj, da bi to rekla. A zašto ne bi? Pa ne bi ni u ludilu to rekla. Pa čekajte malo, pa to se... Ajde, molim. Pa to se vas ne tiče, gospođo, ništa interno. E sad ovako, mi smo odlučili, naime, u našem uredu da taj otok bude otok Hvar. A mislim, pa gospodine, šta će legalizacija prostitucije? Pa znači, to je legalizirano, to je to zabranjeno. Kako je? Pa nije legalizirana prostitucija. Pa prešutno legalizirano, šta? Gdje, na Hvaru? Pa ja mislim da ovdje ljeti nema nikakvih zabrana u ničemu. Kod nas je već legalizirana prostitucija, sad se svakim ševi.